ono je bilo čudo zato što je to klub od momaka koji su iz istog grada, koji je manje od Novog Zagreba. To nije vrijeme. Predsjedniče, evo jučer smo čuli novu strelicu strane predsjednika Hrvatskog sabora, nazvao vas je klaunom. Je li to nastavak ove borbe? Pravo, gledajte. Pa je, nastavak je političke borbe u svakom slučaju. Ja ne znam koga hrvatska javnost doživljava klaunom, mene ili njega, ali imate li neko konkretno pitanje? To koga je on kako nazvao? Rekao da nema razgovora s vama, da se ponašate kao klaunom, jer se uvrijedili. Ja sam hrvatski predsjednik, birali su me hrvatski ljudi, ispričani. Njega nisu nikad praktički, ne neće. Plenkoviću čuje se, taj ti radi već o glavi, nesmrtane, ali to možeš najveć reći. Evo... 100%, garantijam. Kad ćete im stati svoj prijedlog za vrhovnog sabora? Pa kada gospodin predsjednik sabora, kojeg je na to mjesto instalirao, predsjednik vlade i HDZ-a, se odluči to staviti u proceduru. S obzirom da on krši zakon, to je na rubu krivičnog djela što radi, ali može mu biti mandat. Ne znam kad ćete biti, sigurno ne sada, prije izbora, ali se cijelo vrijeme manipulira. Da se to gurne iza izbora, pa onda što bude. I gospodi iz vrha HDZ-a bi bilo dobro da prestanu lagat. Ko laže, taj krade. Dakle, Jandroković jučer opet lagao da je gospođa Đurđević, s kojom se zaista ni u jednom aspektu profesionalnog digniteta karijere ne može mjeriti, da je postupila protuzakonito. To je laž. Sad ako on može reći za svakog da je glavno, da mogu reći ko laže taj krade. To naravno zvuči malo glupo i možda nije ni istina, ja sam to tako rekao, jer on može reći bilo šta pa mogu ja. Dakle, gospođa Đurđević nije prekršila nikakav zakon ni ustav. Ona je rekla vrlo jasno, ako je to način da se difamira, ako je to sve, super. I to je očito sve. Protiv jednog moćnog i jakog. Ona je rekla da će se u slučaju ponavljanja javnog poziva, ona ni sad nije kandidat. Nema kandidata na javnom pozivu. To su ljudi koji su zainteresirani, samo ih je troje u Hrvatskoj. Ona je rekla da će se javiti i javila se. Upravo suprotno od polaže gospodina Jandrokovića, koji uporno ponavlja, želeći naprosto se kamuflirati s osobom jednu svoj kandidat. Nikakav zakon nije prekršila, vrhunski je kandidat. I sad ja vas opet pitam, kako je moguće da se od svih hrvatskih pravnika javi samo troje na javnom pozivu? Kako je moguće? Ajde, u Splitu ima 50 sudaca koji smatraju i da ispunjavaju kriterije i da su dorasli. Dakle, ljudima je jasno da je to prerogativ predsjednika Republike. Samo predlaganje. Samo predlaganje. A Sabor će odlučiti. To je većina, neka. Dakle, ovo nije pitanje programa vlade. U programu vlade i koalicijskog sporazuma nema ničega o tome tko će biti predsjednica Vrhovnog suda i kako će izgledati. Ovo je naprosto jedna politička farsa u kojoj tašti i slabi ljudi vrijeđaju, govore o povlačenju po blatu i lažu. Gospodine Jandroković, Plenković čak ne, je rekao, dakle, da je gospođa Đurđević bila protiv nekog Leksa Perkovića, to su oni Šeks tako nazvali. Ne, nije bila. Bila je protiv. Dakle, bila je na strani HDZ-a, nije bila na moje strani. Dakle, kritizirala me, vladu ima karakter, kičmu i znanje. Dakle, nijedna laž se ne hvali. Naprosto ne jedna. Dakle, morat ćeš na kraju reći prijatelju, dakle, mi smo protiv zato jer je predložio Zoran Milanović. Dakle, mi ćemo razarat sustav, naše. To je to. Ali vidjet ćemo kako će funkcionirati, dakle, savjest saborskog zastupnika. Gledam ih u zjenicu oko sve, gledam u šarenicu, da vidim s kojim argumentima ili lažima će diskvalificirati vrhunsku kandidatkinju od troje, pardon, aspiranti su neki. To je samo aspiracija, to nije natječaj. Velika razlika. Dakle, javni poziv na koji se nakon cijele buke i galame javilo samo troje hrvatskih pravnika. Koji su pomalo razlozi, zašto je tako? Zato što sam vam to rekao, dakle, zato što je ljudima i pravnicima jasno što piše u Ustavu i jasno je da je ovaj protuustavni zakon, on je protuustavan po mom mišljenju, po mišljenju četvero ustavnih sudaca, to je naprosto jedna sabotaža protiv hrvatskog Ustava. Ali pravnicima je jasno, inače bi se javilo 100 ljudi, 200, 300, onda bi smo imali 300 mišljenja. To ne bi završilo do sljedeće olimpijade, ne ove u toga. Vaša kandidatkinja... Tome se radi, dakle, to je sabotaža. Vaša kandidatkinja jučer u jednoj emisiji... Slabo vas čujem. Čujem vas, imam masku. Dakle, vaša kandidatkinja u jednoj emisiji sinoć je kazala da bi zapravo politika trebala imenovati
Vrhovnog, dakle predsjednika Vrhovnog suda, da to rade i neke razvijene europske zemlje, Belgija, Njemačka. Sad vi mene pitate, govori li gospođa... Dakle, smatrate li vi da bi to tako trebalo funkcionirati? To tako jest u hrvatskom ustavu već 30 godina. Dakle, ja nisam kao neki suci prekjučer da dođe sa suda, dakle, protivno etičkom kodeksu sudaca. Gospodin ga nije pročitao. Dolazi na televiziju, bavi se politikom i govori nam kako bi on promijenio hrvatski ustav, u kojem već piše to što piše 30 godina, e da bi njemu odgovaralo. Pa ovako je tako, nikad na izbore, nikad na provjeru kod birača, plaća sigurna, ne radiš ništa, jer je osnovan poseban kazneni sud, još jednu plaću zaradiš na nekim namještenim savjetovanjima, dakle to je isto jedan teški sukob interesa, da ti ljudi uživaju kao prasci. I sami bi birali svoje šefove. Boys Club, plave loknice, ne, kapice, sve super, ne, mi smo si svoji. U Njemačkoj nije tako, u Austriji nije tako. Gospođo Đurđević jako dobro zna ono što zna svatko ko se time želi baviti. Dakle, predsjednik je vrhovni sud, predsjednik predlaže politiku i ništa više. I njezine ovlasti nisu velike i to je naprosto jedini način da se ova klika, mala sudačka klika, drži pod nadzorom. U protivnom, niti znate ko su, niti znate s kim su u sukobu interesa, presude dolaze, a ljudi bijesne i svi govore da to ne valja. E pa ovo je način da predsjednik zajedno sa Saborom, u čemu nitko ne dominira, predloži predsjednicu Vrhovnog suda. I ona će doći izvana. Ne zvao se ja Petar Horvat. Dakle, ona će doći izvana, neće biti izredana sudnica. Nema šanse. To je kontaminirano, 90% sudaca su ljudi koji rade svoj posao predano, smjerno, kvalitetno, samo za plaću, ništa drugo, žive skromno u biti, ali imamo jedan dio klike koja naprosto želi sami sebe birati. To se zove incest. To je protuprirodni blud u politici. Predsjedniče, sve ti duje, da, kako vidite u budućnosti Splitu?